zadnjem razgovoru koji smo vodili u našoj zajedničkoj suradnji, to je zapravo nastavak odličnih odnosa koje Bugarska i Hrvatska razvijaju već neko vrijeme i jedna od velikih prednosti Europske unije je mogućnost da se zemlje kao što su Bugarska i Hrvatska, koje su u istoj regiji, nisu neposredno susjedi, ali de facto imaju odgovornost političku za stabilnost iste regije, da se povežu i surađuju u jednom kontinuiranom dijalogu koji mi imamo praktički jedan mjesečno na sastancima Vijeća za vanjske poslove. Bugarska i Hrvatska imaju cijeli niz zajedničkih interesa. Dakle, sve što se odnosi primjerice na prometnu infrastrukturu, na istočne partnere, odnose sa istočnim partnerima, odnose sa južnim partnerima, ekonomsko jačanje ovog dijela Europe, proširenje i stabilnost kroz to jugoistočne Europe je zajednički interes i Hrvatske i Bugarske. I naša suradnja na tim poslovima je već započela, a danas smo planirali i ojačati.